Dakle, gospodin Plenković zasjeo u Vladu 2016. godine pa sve do 2020. na koju se odnosi ovo jedno izvješće. Srpskom narodnom vijeću donacije iz proračuna su rasle za 287%. To jest od 2016. ste imali 9,9 milijuna kuna, u 2020. imate 28 milijuna i 508 tisuća kuna. Moje pitanje glasi, ili mi možete ukratko reći, od tih 28 milijuna i 500 tisuća kuna, koje su tri glavne stavke na kojima odlazi taj novac? Od tih 28 milijuna i 500 tisuća kuna. Svim da je Srpsko narodno vijeće funkcionira, koliko ja znam, kao udruga građana. To je novac svih, ajmo reći, svih građana Republike Hrvatske. Pa ako možete, da mi odgovorite na to pitanje. Hvala. Hvala vam lijepo. Odgovor na repliku, izvolite. Zahvaljujem, uvaženi zastupniče. Ono što mogu reći i odgovoriti na vaše pitanje jeste da mi danas ovdje raspravljamo o ukupnim iznosima koje se financiraju udruge i pravne osobe koje vrijede za nacionalne manjine i da su tu iskazani svi podaci. I ako vas bilo šta konkretno zanima oko Srpskog narodnog vijeća, imate mjesto na koje se možete obratiti i dobiti sve informacije.